Dobrodošli na kanal Kvantni um. Današnja tema je prosvjetljenje. Tema prosvjetljenja utkana je duboko u našu svijest već dugi niz proteklih stoljeća, a naročito postaje popularna u modernije vrijeme kao u 60-im pa na ovamo. Mnogi guruji su se obogatili zahvaljujući ovoj temi, iako većina njih nema pojma o prosvjetljenju, samo su čisto dobri filozofi i retoričari. Prosvjetljenje je veoma popularno na društvenim mrežama gdje se vode mnoge rasprave o ovoj temi kao i o meditaciji. Tako da dobijam utisak da se više o ovome govori nego što se praktikuje. Prosvjetljen čovjek uopšte nema potrebu da sudjeluje u raspravi na ovu temu. To se isto odnosi i na meditativnu osobu. Mnogi misle da je meditacija jedini put ka prosvjetljenju, što uopšte nije tačno. Meditacija može da ti pomogne ka putu za prosvjetljenje, ali može se postići i bez meditacije. Meditacija je vježba za opuštanje uma nakon stresnog dana ili ti priprema za naporan dan, ali o tome ćemo u nekom drugom videu govoriti. Vratimo se na temu prosvjetljenja. Šta je zapravo prosvjetljenje? To je jedno od pojmova koje opisuje stanje svijesti koje još nije riječima definisano. Ili bolje rečeno, svako definiše na drugačiji način. To je stanje svijesti koje doživljava jedinstvo, to jest da smo svi jedno, dio apsolutne energije. Kada spoznate da smo mi svi samo sitni djelići apsolutne energije i sve prozilazi iz iste. Kada shvatite da je sve u pokretu i ništa ne miruje, pa i kamen je samo jedan sitni dio te energije i također je u pokretu. Kada pogledate pod mikroskopom, shvatit ćete da je to čista energija u stalnom pokretu. Prosvjetljenje je onda kada počnete da živite život bez predrasuda, straha i brige za budućnost. Kada spoznate svoju iskrenu prirodu života. Kada vaš život ne čini vaš ego, nego jedinstvena energija. Nemojte me ovdje pogrešno razumjeti, jer prosvjetljenje se ne izjednačava sa uništenjem ega. Ego je uvijek tu, ali nije u prvom planu. Kada izgubite potrebu za dokazivanjem u društvu i kada počnete pomagati bezuslovno drugima oko vas onoliko koliko je u vašoj moći. Prosvjetljenje je onda kada prestanete živjeti u prošlosti ili budućnosti, kada razumijete da samo postoji sadašnjost. Kada vas kroz život vodi vaša intuicija, a ne unaprijed programirani plan. Kada izgubite svaki vid mržnje ili prezira prema ljudskim podjelama, to jest religijske, nacionalne, rasne i druge podjele, koje se danas itekako propagiraju da bi lakše upravljali nama i samim tim sputavali nas sa puta ka prosvjetljenju. Prosvjetljenje je u suštini jednostavno, a tako ga je teško postići ili bolje rečeno zadržati to stanje. Svako od nas je nekoliko puta na kratko ili na malo duže vremena osjetio to stanje u svom životu. Ali ga je teško zadržati, neki to uopšte i ne žele. Stanje bez težnje, stanje bez nekih određenih ciljeva unaprijed zacrtanih. Blago stanje bez prepirke i mržnje, za mnoge je to samo potpuna praznina. Stanje bez žudnje za materijalnim dobrima, za mnoge je to nezamislivo. U današnjem dobu gdje se čovjek vrednuje sa onim koliko posjeduje, to jest kakva mu je kuća, koje auto vozi, kakvu garderobu nosi, koji telefon ima i gdje ide na odmor. Biti prosvjetljen za mnoge je apsolutno nebitno. Ne kažem da su sve ove materijalne stvari potpune gluposti. Naime, živimo u takvom dobu gdje nam je sve ovo potrebno, ali ne smije biti u prvom planu koje će da utiče na našu sreću i zadovoljstvo. Kad shvatimo da istinska sreća kao i zadovoljstvo dolaze iz našeg uma, a ne iz materijalnih dobara, onda prevazilazimo zaobilazni put ka prosvjetljenju. Šta želim reći ovim? Pa naime da nam je prosvjetljenje svakom od nas veoma dostupno i besplatno je, jer se nalazi u našem umu i treba ga samo dokučiti, bez ikakvog odricanja ili meditacije mi možemo doći do ovog blagodatog stanja, vrlo jednostavno i zadržati ga kroz cijeli život. Kroz praksu je se pokazalo da je jednostavnije postići to stanje onima koji su imali tešku prošlost, ali bez trauma, koji su uspjeli kroz težak put da postignu nešto u životu. Ali kao što sam rekao, ovo stanje može postići ama baš svako, bez obzira na obrazovanje ili porijeklo, kao i materijalno stanje ili ti religiju. Prosvjetljenje je stanje uma u potpunom zadovoljstvu, samo sa životom onakav kakav je. Kad se ugasi svaka žudnja ili nagon, stanje uma u kojem ste svjesni da sve prozilazi iz njega samoga. Stanje u kojem ste u mogućnosti kontrolisati svoje emocije, ma kakve one bile.
stanje u kojem se osjećate u jedinstvu sa apsolutnom energijom i kolektivnom svijesti. Stanje u kojem razumiješ da je svrha života sam život. Takvo stanje uma ili svijesti mi nazivamo prosvjetljenjem. Ako sam nešto krivo rekao ili zaboravio, zamolio bih vas da mi to ostavite dole u komentarima i hvala vam puno na gledanju do idućeg videa. Ćao!